Lijep pozdrav od Bijelih dvora. Blaž Kraljević, zapovjednik hrvatskih obrambenih snaga u Hercegovini i general bojnik armije Republike Bosne i Hercegovine. Nakon zaoštravanja odnosa HOS-a i HVO-a, HZ Herceg Bosna izdala je naredbu kojom se traži uhićenje svih zapovjednika HOS-a koji odbiju suradnju s HVO-om. U to vrijeme radile su pripreme za operaciju Buru, gdje je bila potrebna i suradnja HOS-a koja je do tada bila upitna zbog zbližavanja s armijom Republike Bosne i Hercegovine. HVO je od policije preuzeo sve kontrolne punktove i u sklopu te naredbe, a posebno režim kontrole uspostavljen je u Mostaru zbog ratne opasnosti. Nakon sastanka Kraljevića i časnika teritorijalne obrane BiH, kojega je organizirao Vinko Martinović Štela, zapovjednik HOS-a u Mostaru, Kraljević se uputio prema Čitluku gdje je pod nerazriješenim okolnostima došlo do paljbe između HVO-a i HOS-a, koju je stradao Kraljević i njegova pratnja, koju je činilo 8 HOS-ovaca, a stradao je i jedan vojnik HVO-a, dok je drugi bio ranjen. Kraljević je trebao biti sproveden u Split gdje je trebao pristati na podređenost HOS-a i HVO-a. Blaž Kraljević pokopan je u rodnom mjestu Lisice 13. kolova za 1992. godine. Vodstvo Hrvatske stranke prava ga je posmrtno unaprijedilo u čin krilnika, najviši čin u hrvatskim obrambenim snagama. Tanko Primoračane je kratko prije pogiblje Blaža Kraljevića s prvom bojnom HOS-a prešao u 156. brigadu HV-a te se odbio vratiti u HOS na poziv Kraljevića. Dva dana nakon pogibije Primorac je imenovan zapovjednikom ratnog stožera HOS-a u Hercegovini. S tom dužnošću je 23. kolovoza 1992. potpisao sporazum s ministrom odbrane HZ Herceg Bosnom Brunom Stojićem o podređenosti HOS-a i HVO-a. Predsjednik Tuđman je na prijedlog hrvatskog ministra odbrane Gojka Šuška i Državnog povjerenstva za vojno odlikovanje i priznanja odlikovao je 3. prosinca 1996. godine Blaža Kraljevića odličjem koji se dodjeljuje svakom poginulom borcu u obrani Hrvatske redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana s pozlaćenim pleterom. Kontroverze. Kraljevićeva pogiblja postala je objektom nagađanja, pa se tako za njegovu pogiblju okrivljuju brojne osobe. Mnogi za pogiblju Kraljevića krive Mladena Naletića Tutu, zapovjednika kažnjeničke bojne HVO-a, Stanko Primorac i Zvonko Jurišić, predsjednik HSP-a Bosne i Hercegovine, za pogiblju su okrivili i Vicu Vukojevića, hrvatskog ustavnog suca. Međutim, Primorac je 2005. godine u svjedočenju u obrani generala Slobodana Praljka priznao da nitko ne zna. Iza samog Primorca neki sumnjaju da je posebno odgovoran za Kraljevićevu pogiblju. Zajedno s njim se okrivljuju i Ivica Lučić, povjesničar i bivši šef sigurnosno-informativne službe HVO-a. Za umješanost u pogiblju Kraljevića Dobroslav Paraga otkrivio je i generala HVO-a Ivana Andabaka objašnjenjem da je neposredno ubio Kraljevića. Zbog pogiblje Blaža Kraljevića i ostalih njegovih suboraca bilo je otvoreno više istraga. Odmah nakon pogiblje, odvjetnik HSP-a Antun Miličević iz Makarske podigao je optužnicu protiv Bruna Stojića, Valentina Ćorića, Mladena Nalentića i drugih pred Županijskom sudom u Zagrebu. U rujnu 1993. Dobroslav Paraga je pred Međunarodnim kaznenim sudom za ratne zločine u Hagu podigao optužnicu protiv Vice Vukojevića, Mate Bobana, Mladena Naletića, Ivana Andebaka i Bruna Stojića. Međutim, istraga nikada nije pokrenuta protiv istih osoba. Paraga 2000. godine ponovo podigao je optužnicu pred Županijskim sudom u Zagrebu, no ponovno istraga nije pokrenuta. Stanko Primorac kao zastupnik u parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je u kolovozu 2007. godine pozvao sve federalne institucije, tužiteljstvo i sudske vlasti neka pokrenu istragu o Kraljevićevoj smrti. U listopadu 2009. godine Županijsko tužiteljstvo Hercegovačko-neretvanske županije saslušalo je Ediba Buljubašića, osuđenog ratnog zločinca i časnika HOS-a u istrazi oko Kraljevićeve smrti. Istraga je pred Županijskim sudom HNŽ-a ostala otvorena do danas. U svibnju 2013. godine Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu
ponovo je otvorilo istragu i počelo sa saslušanjem svjedoka u Mostaru.